Pa dobro jutro iz Šibenika. Evo, ako nam iček bude nedostajalo u 2016. godini tekućine koja život znači ne bi trebalo. Pokazala je to jučerašnja akcija darivanja krvi u Šibeniku i odmah prva u novoj godini, odmah s odličnim odazivom, a posebno veseli sve više mladih darivatelja. U registru darivatelja 2000 Šibenčana svake godine upiše se novih 200. Krv se s navršenih 18 odvažila darovati i Ana Huljev. Ovo joj je treći put. Samo treba doći sa dobrom voljom i pokazati dobrotu i pomoć nekome. Od darivateljske igle mladi sve manje zaziru, a vrbuje ih Crveni križ u srednjim školama. Kad odemo u srednje škole u četvrtom mjesecu, kad navrše 18 godina, vrlo zadovoljni jer se velik broj maturanata odazove ovoj humanoj akciji. Godišnje se u banku krvi pospremi više od 1500 doza iz Šibenika. Darivateljski stažni na Tesle dvoznamenkasti. 29 godina, darivanja trostruko više. 86. I davat ću da god budemo ga. Znate li uopće koliko ste ljudima pomogli? Vjerujem mnogo, a nikog osobno ne poznam. I cilj zapravo ovog našeg darivanja jest humanitarnost i anonimnost. Krv se prikuplja danas u Tribunji Čistoj Velikoj, u srijedu Vodicama. Iz Crvenog križa pozivaju, darujte krv, poklonite život. A svježu krv u blagdansko tkivo grada ubrizgala je ekipa kreativaca koja je pripremila program Advent u Šibeniku. Najbogatiji je to božićni i novogodišnji program do sad u Krešimirovu gradu. A dobro jutro želim koordinatorici programa Morani Periši. Dobro jutro. Evo Advent u Šibeniku u brojkama. 23 dana, više od 100 izvođača, 10 koncerata, 150 sati glazbenog programa, više od 20.000 posjetitelja. Možda vam se ne čini puno, ali možemo jednu dodirnu točku sa onim najglamuroznijim adventskim programom u Hrvata, onim u Zagrebu. Naime, i ovdje je broj posjetitelja dosegnuo polovicu broja stanovnika. A kako su se zabavili posjetitelji, nismo morali provjeravati anketom. Napravili su to naime organizatori EPA Morana. Što kažu oni za koje ste program pripremili? Pa tako, evo, te brojke koje smo upravo čuli zapravo su rezultat jedne dobre posjećenosti i zadovoljstva naših građana, ali i naših gosti ovogodišnjim programom. Da sad ne govorimo puno o brojkama, iza svih njih stoji jedna pozitivna emocija. Kako naših izlagača, tako naših izvođača, posjetitelja, što se na kraju krajeva dokazalo tom anketom, koja pokazuje da 98,5% je zadovoljno ovakvim glazbenim programom i generalno konceptom Adventa i isti toliki broj smatra da se on u ovakvom ili još većem obliku bolje mora nastaviti dogoditi. A evo, dok mi razgovaramo, vidite inserte iz promotivnog filma koji je naručila Turistička zajednica Šibenika. Dakle, što kažu izvođači? Izvođači isto kao i posjetitelji, svi ostali u jednom pozitivnom duhu, svi smo ušli u taj blagdanski i novogodišnji program, tako da izvođači se vesele dogodine. Naime, u pripremi programa sudjelovali su mnogi, posebno nas veseli što je velik broj i najmlađih Šibenčana dao svoj doprinos ovom programu. Možete nam reći na koji način? Tako je taj igralački duh Šibenika kao grada, djece i te tradicije Međunarodnog dječjeg festivala nekako se prelio dosta uspješno ove godine i na zimu. Tako da su naši mališani organizirani vrtički i vrtičke djece preko 600 su zapravo kitili naš park, a osim toga sudjelovali u brojnim radionicama, 950 čestitki gradu. Da sad ne spominjem, ono što je jako bitno napomenuti je da upravo taj program za djecu koji je bio u sklopu ovogodišnjeg adventskog sajma je nešto što se jako dobro primilo. Da, i to naravno ukrase kojima su kitili, dakle, adventski park, ovdje Perivoj Roberta Visijanija, su zapravo ukrase koje su sami izradili. Tako je. Evo, svjetla ova blagdanska su se pogasila, razmontirale su se pozornice, polako se vraćamo u normalan život, no jedna ipak atrakcija iz tog blagdanskog programa ostala je i dočekat će Božić 2016. Dakle, datum kada se Šibenik prvi put spominje prije 950 godina, dakle 1066. godine u dokumentu kralja Petra Krešimira IV. Dakle, riječ je o satu koji će na simboličan način, kaže, odbrojavati vrijeme do Božića 2016. Evo, možete samo par riječi o tom satu. To je isto zapravo kreacija vaše ekipe. Tako je, to je kreacija naše ekipe koja je zapravo pokušala obilježiti i osvijestiti taj veliki jubilej u koji ulazi ovaj grad. Pa od te referentne točke na tom satu je prikazana 1066. pa sve do 2016. I
ima za odbrojavati cijelu ovu godinu jubilarnu, međutim ima i podsjećati na bogatu šibensku povijest, tako da osim poznatih ličnosti Fausta, Antuna Vrančića, ima i nekakvih drugih važnih događaja koji su upisani u kolektivnu memoriju Šibenčana. Moram vam hvala vam lijepo i veselimo se programu adventskom za sljedeći Božić i Novu godinu. Već se počinje pripremati. Hvala vam lijepo, evo mi smo odbrojili posljednje sekunde našeg današnjeg druženja. Do sljedećeg tjedna, srdačan vam pozdrav iz Šibenika.